Što je donacija bubrega? Donacija bubrega je praksa u kojoj se djelotvorni bubreg uklanja iz nekoga i stavlja u tijelo osobe koja pati od zatajenja bubrega u završnoj fazi. Donatorski bubreg će funkcionirati kao normalan bubreg kada se tijelo prilagodi, omogućujući primatelju da potencijalno vodi vrlo zdrav, aktivan život. Postoje dvije vrste donacije bubrega, donacija leševa, u kojoj je donorski bubreg uklonjen od nekoga tko je preminuo, i donacija bubrega živog davatelja, u kojoj se netko odrekao bubrega za nekog drugog. Vjeruje se da je praksa presađivanja organa teoretski moguća već stoljećima, ali doista nije uzletijela sve do 20. stoljeća, kada je napredak u medicinskoj tehnologiji učinio praksu sigurnijom i pouzdanijom. Već 1954 godine održana je prva donacija bubrega živog donora, što pokazuje da se bubrezi mogu uspješno uzimati od živih davatelja za transplantaciju. Čini se da dugoročne studije sugeriraju da bubrezi živih donora također imaju bolji učinak na duži rok, u smanjani rizik od infekcija i komplikacija. Bubrezi su vitalno potrebni za filtriranje toksina u tijelu i proizvodnju urina za izražavanje tih toksina. Kada nečiji bubrezi ne uspiju, tvari se počinju nakupljati u tijelu, uzrokujući razne zdravstvene probleme i na kraju dovode do sustavnog zatajenja organa, jer tijelo jednostavno postaje preopterećeno materijalima koje ne može obraditi netko u zatajenju bubrega treba redovito dijalizu kako bi zamijenio funkciju bubrega ili novi bubreg. Mnogi liječnici potiču ljude da razmisle o donaciji bubrega živih davatelja. Primarni razlog za to je da bubrezi živih donatora djeluju bolje, ali upotreba živog davatelja također omogućava ljudima da preskoče duge liste čekanja za organe, dajući im pristup bubrezima mnogo ranije. Od članova obitelji se često traži da razmotre darivanje bubrega donora, jer su često u redu za primatelja. Ako nijedan član obitelji ne pristane ili nitko ne odgovara, ljudi koji trebaju bubrege mogu se povezati s organizacijama koje olakšavaju donaciju bubrega živih donora, ili prijatelj može iskoračiti da ponudi svoj bubreg. Korištenje bubrega od potpunih stranaca postaje sve češće, zahvaljujući sve većoj svijesti o potrebi za organima i edukaciji o darivanju bubrega živih davatelja. U davanju bubrega kadavom bubreg se bere iz tijela i ulazi u operacijsku dvoranu, tako da se može transplantirati u primatelja. Obično se beru i drugi organi, kao što su srca, pluća i tako dalje. U donacijama živih davatelja primatelj i donator zajedno ulaze u operacijsku dvoranu, napravljen je mali rez u donoru kako bi se uklonio njegov ili njezin bubreg, a bubreg se prenosi na primatelja. Nakon operacije potrebno je nekoliko tjedana oporavka, ali darivatelj i primatelj mogu nastaviti potpuno aktivan život, pod uvjetom da drže na oku svoju prehranu i izlučivanje mokreće. Mnogi donatori kažu da ne primjećuju nikakvu razliku nakon što su izliječeni, a mnogi također izražavaju pozitivne osjećaje o iskustvu. Ljudi koji su zainteresirani za donaciju bubrega živih davatelja mogu kontaktirati lokalne bolnice ili banke organa kako bi razgovarali o koracima potrebnim za registraciju u programu donacija. Potencijalni donori pregledani su zbog zdravstvenih problema i davanja preliminarnih testova kako bi se mogli uskladiti s primateljima prije nego što se unesu u bazu podataka kao potencijalni donatori za osobe kojima je potreban bubreg. Svatko se također potiče da razmisli o registraciji kao davateljima organa, tako da ako umru s upotrebljivim organima, tkivima i kostima, ti se materijali mogu transplantirati u ljude koji ih trebaju